Crna kuka žena bijela, na hladan je kamen sjela, krvav mjesec kao danju, sil griža baca na nju. Stinje, cvili žena blijeda, u selu bi križ joj ne da. Utihnula zvona glasna, usnuli su zadnji pjetli, samo mjesečina jasna, na krovove mirne svijetli. U tišini selo drijema i polako svjetla trnu. Na ulici nikog nema. I sve to ne u noć crno. Sjena straha stanom stiže, sjena straha sve je bliže. A u kući mali rade, sin jedina cijele mlade, čeka majku, još je nema. Možda se oluja sprema, možda s groblja vukodlaci, vještice i vilegaci, oko kuće kolovode. I u strahu dječak kote, na susjedna kuca vrata, pustite me strino mila, lete crnih ptica, jata šišmišova bio kriva. Majka nije u grad pošla, majka nije kući došla, pustite me strino kući, strah me sama u toj kući. I u krilu strine svoje mali rade zaspao je. U daljini selo spava, već je ponoć otkucava, ali putem netko stiže, već se vidi, već je bliže. Svom jedincu žuri jela, ugleda je žena bijela, ugleda je i zamoli. U selo me nosi svoje, umrne su kosti moje. Luda ženo, tko te šalje, odakle si, tko će znati? Ostavi me, ne budali, ne šali se. Noć je gluha, blizu je do prve kuće. Slušaj, jelo, ne prkosi, u selo me brže nosi. Ako nećeš, ko ti pazi, ja sam ona koja gazi. Kamo stignem ja smrcijem, zato mi to šale nije. U selo me ti ponesi. Ja sam jelo, crna kuga. Ako nećeš, hoće druga. Ako nećeš, nemoj jelo, poštedit ću cijelo selo. Samo neću tvoga sina, tvoja kuća, tvoja soba, bit će prazna poput groba. Poslušaš li mene jelo, pomorit ću cijelo selo. I u svaku kuću ići, a tvoju ću zaobići. Ne gre mi dijete kuko, jedino je, nemam drugo. Gdje si rade, gdje si sine, što učini kuko s njime? O sve ću ti dati, kuko, samo sina moga vratim.